Odluka je za mene sasvim očekivana obzirom na podnesene žalbe. Zanima me obrazloženje odluke Visokog kaznenog suda da vidim što je po njima bilo sporno, rekao je odvjetnik Filipa Zavadlava Branko Šerić. Visoki kazneni sud ukinuo je nepravomoćnu presudu prema kojoj je Zavadlava osuđena 40 godina zatvora zbog trostrukog ubojstva. Šerić tvrdi da je njegov klijent ubojstva počinio u stanju akutnog psihičkog poremećaja, a Zavadlav kaže da je nevin. Ponovno će mu suditi, a produljen mu je i istražni zatvor. Bilo je užasno, srpski navijači su sjedili iza naše klupe i vrijeđali nas, a na kraju su nas gađali bocama, kaže Karlo Marinković, hrvatski hokejaški reprezentativac. Prvu utakmicu na svjetskom prvenstvu igrali su protiv Srbije, a na kraju su pobijedili. Nije nas cijela dvorana vrijeđala, nego samo oni koji su sjedili iza nas, a srpski hokejaši su nam se ispričali zbog publike, rekao je Marinković. Nives Celsius je na društvenim mrežama podijelila novu vruću snimku s radijskom voditeljicom Ivanom Mišerić. Zagrlile su se i strastveno poljubile. Ne znam kako da vam riječima opišem ljubav, pa pokušajmo ovako. Sretan rođendan, moja, napisala je Nives u opisu objave.